Izbornu listu za Osječko gradsko vijeće u Gradsko izborno povjerenstvo u Kuhačevoj 9 donio je i HDSSB. Listu s kojom izlaze na izbore u Osijeku smatraju kvalitetnom, a čine je, kažu, ljudi koji su spoj mladosti i iskustva. Iza mene je jedan pomlađeni HDSSB, jedan HDSSB koji je, ponovo to naglašavam, original, sve su ostalo izvedenice i loše imitacije. HDSSB ulazi u ove izbore sa programom koji je vrlo jednostavan. Umjesto grandioznih velikih obećanja, zadnjih dana smo se naslušali doista obećanja koja su ne samo nerealna, nego ponekad i smiješna. HDSSB realno svjestan da funkcioniramo u gradu koji je u gospodarskoj, demografskoj i socijalnoj krizi, u vremenima pandemije, Osječanima nudi jedan realan program. Sastoji se, kažu, od puno malih koraka i projekata koji predviđa kompletnu rekonstituciju gradskog proračuna u smjeru malog poduzetništva i socijalno najugroženijih građana. Iz HDSSB-a kažu i kako se u gradskom vijeću u sljedeće 4 godine vide isključivo kao korektiv gradske vlasti.